U svakom čovjeku postoji dio Božje kreativnosti. Ta kreativnost sastoji se u tome da naše misli i ideje smo sposobni pretvarati u djela. Misli prvo proizvode želje i želja nastaju ciljevi. Da bi se ciljevi ostvarili, potrebno nam je da imamo plan i akciju. Akcija oblikuje djelo, ponavljanjem djela stvara se navika, navika oblikuje karakter, a ljudi koji imaju karakter imaju budućnost. Klinika Svjetlost slavi ove godine 20 godina. To su za nas velike stvari i razlog za slavlje. Ali mislim da je profitiralo i društvo. Društvo je profitiralo na način što se dokazalo da jedan usko specijalizirani privatni posao može opstati, može funkcionirati, može rasti i cijelo to vrijeme pružati najbolju uslugu. Profesor Gabrić je bio hrabar, krenuo je potpuno privatno, nije kombinirao privatno i javno, nego samo privatno. I pacijenti plaćaju za svoju uslugu, evo nakon 20 godina mi smo još tu i sve smo bolji i bolji. 20. godišnjica je nama jedan pokazatelj da smo uspjeli. Ovo je klinika, ovo je bolnica, dakle to je specijalna bolnica koja zapošljava preko 65 ljudi samo u Zagrebu. Da biste vi 20 godina opstali na tržištu, razvijali se, rasli, zapošljavali nove ljude, odgajali nove ljude, nove operatere, da biste bili konkurentni sa ostalim klinikama koji se isto tako trude i ulažu, morate imati izvrsnost. Tim ljudi koji trenutno rade u klinici Svjetlost, profesor Gabrić koji vodi kliniku, ja, docent Lazić, docentica Mravičić, naš anestezijolog dr. Sačar, naša glavna sestra operacijske sale je zapravo jedna baza koja je startala sa Svetog Duha. Mi smo svi tamo radili i počeli smo kao jedan dobar tim. Čovjek nikad ne djeluje dobro, niti kvalitetno ako radi sam. Nije bilo lako otići iz bolnice, iz državnog sustava koji pruža jednu sigurnost, doći na slobodno tržište, raditi sa pacijentima za koje nisi znao hoće li se vratiti, čekati i vidjeti hoće li neko nazvati, hoće li ljudi biti zadovoljni. Dakle, bila je to jedna priča u kojoj u prvim godinama postojanja Svjetlosti nije bilo tako grandiozno doći u Svjetlost, nego se trebalo itekako pomučiti da bi se taj brand Svjetlosti stvorio iz temelja i uložiti dodatnu i ekstra energiju, jer smo znali da ulažući sebe zapravo i ulažemo i u svoju budućnost i budućnost oftalmologije. U Bukovačkoj smo počeli, u Bukovačkoj je sve počelo. Bilo nas je puno manje, ali obim posla bio prilično velik. I zapravo, nedugo nakon preseljenja mi smo došli u istu situaciju da nam je otprilike jednako bilo tjesno u Hanjslovoj kao i u Bukovačkoj. U Bukovačkoj smo bili u 300 kvadrata, a ovdje u 2000. Ušla sam u Bukovačku i vidjela sam da je ta velika klinika Svjetlo zapravo 2 stana. Ali unutra je bilo strašno puno tehnologije i bili su neki mladi ljudi i neki doktori koji su imali jedan sasvim drugi način rada, jedna sasvim drugačija znanja i vještine koje sam ja vidjela u Dubrovniku. Oni su radili jednu drugu oftalmologiju, to je bila oftalmologija 21. stoljeća. Samo preseljenje u novu zgradu je bila jedna kruna, jer nam je ono što smo znali, a to je naša nematerijalna vrijednost i naša stručna moć, je zapravo dobila jedan vanjski oblik. Klinika Svjetlost nije 20 godina u ovoj velikoj zgradi, nego je počela kao manja Svjetlost i polako je rasla. Naš čelnik kuće ima vrlo dobru viziju i on je zapravo zamišljao ovu kliniku ovako velikom kakva je sada, a neki od nas su možda onda rekli da je malo lud. Principi kako sam ja ljude birao i kako ih učim moraju biti u svim ustanovama.
Zgrade, prostori, aparati, namještaj, to je sve materija. Materija nema život ako nema u sebi duh, a taj duh je energija. Energiju stvaraju ljudi. Bravo. A ti si ovo sve već napravila, je tako? U svjetlosti mi je bilo fascinantno da zapravo ti mladi ljudi su mene isto tako mladu educirali i sad dolazim u situaciju da ja zapravo educiram ove druge mlađe. To mi je, ajmo reći, uspjeh zapravo ove kuće. Ja sam učen na isti onaj način na koji ja danas učim ljude na čijem sam ovdje na čelu, a to je da ja ne mogu da napredujem niti da idem dalje ako onoga koji je došao iza mene nisam učio svemu onome što ja znam. Jednako je važna i tehnologija i ljudsko znanje. Jednostavno idu u kombinaciji i nerazdvojivi su. Jedina razlika po meni je što vrhunsku tehnologiju svatko ko ima novaca može kupiti, ali znanje ne može kupiti. Pa to vam je isto kao u obitelji ili kao u sunčevom sustavu. Glavna klinika Svjetlost u Zagrebu je majka svih drugih klinika. I ovdje se ljudi educiraju, odgajaju i onda šalju u udaljene klinike da razvijaju istu tu logiku i taj isti način rada. Znači, temeljna klinika je u Zagrebu, u prvoj orbitali oko Sunca ili matične klinike je Split, u drugoj orbitali je Sarajevo, u trećoj orbitali je Banja Luka, u četvrtoj orbitali je Budva, u petoj orbitali je Novi Sad, u šestoj orbitali je Skoplje, u sedmoj Tirana, u osmoj Priština. 8 planeta se vrti oko matične kuće. Principi rada matične kuće se prenose u svaku od tih klinika. Standardiziran je proces u svim tim klinikama u odnosu na matičnu kuću i onda je lako s time upravljati. Ljudi koji upravljaju najčešće su mladi ljudi koji su proveli određeni period, najmanje 3-4 godine u Zagrebu i onda oni dobivaju da razvijaju svoje klinike. Po istom principu kao što je razvijena Svjetlost. Sarajevska klinika je počela sa radom polovinom 2011. godine. Značaj klinike Svjetlost za ovu regiju jeste što je donijela jednu novu modernu oftalmologiju na ove prostore, donijela jednu novu doktrinu pristupa pacijentima i jednostavno približila sve savremene tokove na ovo područje, jer prije dolaska klinike Svjetlost bilo je dosta pacijenata koji su sa ovih prostora išli dalje u susjedne države po oftalmološku uslugu koju danas mogu dobiti ovdje. Naša ustanova u Banja Luci može da izvodi sve vrste operativnih zahvata, odnosno sve vrste liječenja svih stanja i svih oboljenja oka. Ono po čemu su možda najpoznatiji jesu operacije laserskog skidanja dioptrije koje se u našoj ustanovi izvode od oktobra mjeseca 2008. Osim tih operacija se bavimo i operacijom sive mrene, dakle katarakte, operacijama glaukoma, liječenjem dijabetesa oka. Od prije nekih mjesec i po dana možemo da izvodimo i dubinske operacije oka, takozvane vitrektomije, a uskoro se očekuju i operacije strabizma. Od ukupnog broja pacijenata u klinici Svjetlost Zagreb prije otvaranja poslovne jedinice Split, 25% pacijenata je dolazilo s područja Dalmacije. To je bio način da se zahvalimo zapravo tim ljudima i da im pružimo medicinsku uslugu s područja oftalmologije po najvišim europskim i svjetskim standardima, praktički na kućnom pragu. Svjetlost je i postala klinika na taj način da je ujedinila klinički rad sa pacijentima, što je kruh naš svagdanji i što je najbitnije. A recimo nekakav šlag na tortu su predavanja, držanje nastave studentima i znanstveno-istraživački rad, da mi nešto sami izumimo. Mi uvijek Hrvatsku smatramo malim narodom, malom zemljom, onoliko si mal koliko sam u sebi smatraš zapravo. I putujući svugdje po svijetu, ja danas, gdje god da sjednem, nemam nikakvog srama reći da radim u Svjetlosti. Ne očekujem da će mi neko od tih kolega iz Amerike, Njemačke ili Francuske impresionirati sa tehnologijom koju koristi, sa načinima operacije koje koristi ili sa tipom istraživanja znanstvenih koji radi. Mi to sve imamo ovdje u Svjetlosti. I to mi daje veliku sreću u životu, da osjećaš se stvarno dobro, ne osjećaš se mali u svijetu. Organizacija
posla mora biti dovedena do, uvjetno rečeno, nekog savršenstva, da smo dobro organizirani, da smo ljubazni, precizni, da ne zakašnjavamo, da nas pacijenti ne čekaju, da im objasnimo svaku pretragu i da to što mi radimo bude u skladu sa dostignućima ne hrvatske, nego evropske i svjetske medicine. Da se takmičimo s drugim ljudima, da učimo od drugih ljudi, ali i da mi učimo druge ljude kako bi se širila naša baza znanja i baza naših prijatelja. Politika opet ove kuće je da vi svakom pristupate kao da je neko vaš. Znači ono što je profesor Gabrić uvijek rekao, zamisli da je to tvoja majka. Kako bi ti s njom pričala? Taj ljudski pristup gdje vi sa nemedicinskim jezikom, da ljudi mogu shvatiti na kraju krajeva, objasnite na najlakši mogući način kakva je situacija, ukoliko je nešto hitno, da ih smirite, da im date podršku. Sve se vrti oko pacijenta i pacijent mora dobiti kvalitetnu uslugu, što je bitno, i mora se osjećati ugodno i lijepo u svjetlosti. Ja mislim da je to jedan od razloga najjačih zašto smo mi uspješni i zašto dobro radimo. Velika je sreća kad vidite kad pacijent se drugi dan rasplače nakon nekog zahvata gdje sve vidi. Zato je moj posao prekrasan i lijepi. Mora postojati humani odnos prije svega prema pacijentu. Pacijent je ovdje glavni, on je za nas Bog, a doktor je u funkciji tog pacijenta, u funkciji tog Boga. U bolnicama, državnim, doktori su nerijetko u poziciji Boga, a pacijenti su nažalost hodočasnici. Ja bi to nazvao kod svjetlosti. Jedan od tih principa smo spomenuli, taj princip je princip dijeljenja. Ja sam učio prve svoje suradnike i nikad nisam skrivao znanje od njih, dapače puno puta kad govorim u usporedbi u odnosu na profesora Čupaka, ja sam nestrpljiviji, htio bi da brže nauče. Pa nekad mogu biti malo eksplozivniji i tako dalje. Ali ne postoji tajna koju ja ne bi predao svojim asistentima. Zato što je to način da mi se razvijamo. Ali isto tako, kad ih ja nešto naučim, oni da bi išli dalje, moraju znanje koje su dobili od mene prenijeti na nekog drugog. Znači, nagrada za napredovanje je dijeljenje znanja, a ne zadržavanje znanja za sebe. U nas dolaze mladi ljudi zato što imaju osjećaj da će im biti dopušteno da steknu znanje. Svaka mlada osoba kako stekne jedno zvanje, dobije još mlađu osobu koja radi sa njome i prenosi to znanje dalje. Ja i danas mogu da se obratim bilo kojem svom kolegi u Zagrebu koji će uvijek reći, znači, nesebično sve ono što on ili ona mogu, odnosno znaju. Drugi princip je partnerstvo, udruživanje ljudi. Ja ne želim da imam jednog ili dva najbolja doktora. Ja želim da svaki doktor koji je najbolji vodi jednu grupu ljudi i da dijeli odgovornost za sebe i za te ljude. Tim koji tu radi, koji je postigao određenu harmoniju, čini ovu kliniku uspješnom. Ništa od tog ne bi funkcioniralo da ljudi koji tu rade jednostavno ne funkcioniraju u određenoj sinergiji. Profesor je jedna izuzetno zanimljiva osoba, ogromne energije životne, ogromnog srca, ogromne vizije i što je najvažnije, on je jedan magnet. Rekli bi neki naši suradnici, strog, ali pravedan. Čovjek koji daje šansu svima, čovjek koji vjeruje u novi početak. I ono što ja mogu reći, mislim da je profesor Gabrić čovjek koji je sve ovo što je zaradio svojim radom. Pokazao je da sve što se želi, ako se samo zna sanjati, da može i da se na određeni način ostvari. Uči nas mnogobrojnim životnim stvarima i pomaže nam na ovom našem putu. On zna upravljati očekivanjima i to nas uči, da upravljamo tuđim očekivanjima. Vrlo bitna izreka njegova je, kaže, ja uvijek želim biti dio rješenja problema, a ne dio problema. Nikad nisam vidjela situaciju da bi neko bio u nevolji, ne od nas, možda suradnika. Govoreći o pacijentima, o siromašnim pacijentima, o djeci koje dolaze na operaciji, da on ne bi bio prvi koji bi to napravio besplatno i još se pobrinuo da ljudi imaju smještaj i tako. Ja sam 2005. na kraju godine s jednom snimkom pluća shvatila da imam sarkom pluća. I tada bi se srušio cijeli svijet i prvo bilo mi je stravično neugodno da sam došla raditi, a da ću sad otići na bolovanje. Tada mi je profesor bio vjerojatno više od brata. Pomogao mi
od materijalnog, moralnog do terapije poslije istupe. Mislim da ću to priskočiti, da neću to pričati, ali evo, to je to. To mogu stvarno reći sve najbolje o tome. Svjetlost je ideja, svjetlost je moj život i svatko od nas traži neku svoju svjetlost koja ga pokreće u životu. A ja sam sretan da sam svoju svjetlost našao u Heinzlovoj i da sam uspio zapaliti niz drugih svjetlosti u Hrvatskoj i regiji i ja mislim da će još biti tih svjetlosti koje će širiti zdravlje, dobrotu, prosperitet i davati priliku mladim ljudima da se razvijaju, istovremeno i pacijentima da progledaju. Budućnost klinike Svjetlost je da se razvije još nekoliko klinika u oftalmologiji, a mislim da ćemo raditi i na konsolidaciji zdravstva privatnoga. Dakle, sve što je dobro privatno, zajedno sa grupom ljudi i investitora, ja mislim da treba napraviti, početi ne samo privatne oftalmologije, nego privatne bolnice i pokazati da je Hrvatska sposobna imati moderne privatne bolnice koje će biti u rangu evropskih i svjetskih bolnica. Slobodu mogu imati samo ljudi koji su uistinu intelektualno, egzistencijalno neovisni. Ja spadam u takve ljude da sam slobodan čovjek i da mogu misliti slobodno, slobodno govoriti i da mogu ono što govorim živjeti. Da bi mi mogli živjeti, ne možemo se samo voditi razumom, logikom i konformizmom, u smislu toga da li ćemo nešto zaraditi, da li ćemo profitirati i izgubiti. Jer mene u životu je uvijek vodio osjećaj, a ne razum. A osjećaji su puno važniji od razuma. Ego je želja za postojanjem, želja za dokazivanjem da smo tu i ovdje i da nas drugi vide i da nam drugi odaju priznanje. Međutim, unutrašnje vrijednosti koje čovjeka čine sretnim i zadovoljnim su nematerijalne vrijednosti. Dakle, poštenje, dobrota, partnerstvo, ljubav, zadovoljstvo, to se nikakvim novcem ne može kupiti. Novac nije sreća i nikad ne treba dopustiti da novac upravlja vašim životom, ili ja nikad nisam dopustio da upravlja mojim životom, nego ja upravljam novcem. I ono što ću jedan dan u životu napraviti, da ću sigurno napraviti jednu zakladu i da novac koji sam stekao u životu ću podijeliti za siromašne i ljude koji žele se školovati, napredovati i tako dalje i da taj dio uspjeha u životu kojeg sam ja napravio ostavim da i drugi ljudi koji nisu imali sreće ili nisu imali okolnosti kao sam imao ja, da i oni mogu uspjeti u životu.